Dijabetes je jedna od 3 najgore bolesti modernog čovjeka koja je u enormnom porastu, a danas ću vam reći glavne simptome da li vi upravo imate dijabetes i ako bi se prepoznali po ovim simptomima da si znate pomoći. Dijabetes je učestala kronična bolest današnjice. Zbog nejasnih simptoma početak bolesti dugo može biti neprepoznat. Rano postavljanje dijagnoze iznimno je važno zbog lakšeg postizanja kontrole. Dijabetes je kronična bolest kod koje je poremećen metabolizam šećera u našemu tijelu, a njezino glavno obilježje je povišena koncentracija glukoze u krvi ili hiperglikemija. Do njegove pojave dolazi kada je poremećeno lučenje i djelovanje inzulina, ili pak kombinacija oba poremećaja, a inzulin je hormon koji luči gušterača i koji regulira koncentraciju glukoze u samoj krvi. I mi kada govorimo danas znamo sigurno je potvrđeno da ima 537 miliona osoba diljem svijeta dijabetes, što je potvrđeno, ono što nije vjerojatno je puno više. Za otprilike 10 godina vjerojatno će svaka druga osoba imati dijabetes tipa 2, što je abnormalno loša vijest. Koji su simptomi samoga dijabetesa? Premda klasični simptomi dijabetesa obuhvaćaju učestalo i obilno mokrenje, žeđenje i pojačani osjećaj gladi, mogu se pojaviti i stalan umor i pospanost, neobjašnjiv gubitak tjelesne težine, utrnulost i žarenje u stopalima, usporeno zarastanje ozljeda, smetnje sa vidom te tegobe vezane uz sustav spolnih organa. Na oprezu bi trebale biti osobe sa prekomjernom tjelesnom težinom, te oni koji imaju krvne srodnike sa šećernom bolesti. Kako biste mogli procijeniti svoj rizik za pojavu dijabetesa, potrebno je promotriti imate li vi ili netko u vašoj okolini izraženo nekoliko simptoma koje ću vam danas reći. Prvi simptom koji ćete itekako morati voditi računa i koji se definitivno veže sa samim dijabetesom će biti učestalo mokrenje. Puno puta mokrenje tijekom dana, a specijalno učestalo mokrenje tijekom noći ili učestalo noćno mokrenje. Klasičan simptom uz napredovale šećerne bolesti je učestalo i obilno mokrenje. Do pojave ovog simptoma dolazi zato što se veća i neiskorištena količina glukoze iz krvi filtrira u mokraću i za sobom povlači vodu, što dovodi do znatnog gubitka i glukoze i vode. Učestalo mokrenje je možda najjednostavnije prepoznati po mokrenju tijekom noći. Naime, zbog povećane proizvodnje mokraće, bolesnik nije u stanju izdržati noć bez mokrenja, te ga nakon za mokrenjem budi iza sna. Drugi simptom je pojačana žeđ i glad. Tijelo reagira na navedene gubitke pojačanim osjećajem žeđi i gladi. Treći simptom je neobjašnjivi gubitak težine. Gubitak glukoze i tekućine dovodi do pada tjelesne težine, koji se ne može objasniti redukcijskom dijetom ili pojačanom tijelovježbom. Zbog nedostatka energije počinju se razgrađivati masti iz masnog tkiva, ali i bjelančevine iz mišićnog tkiva, ipak najjači i najbrži učinak na tjelesnu težinu povezane sa gubitkom vode. U slučaju iznimno visokih vrijednosti glukoze u krvi, gubitak tjelesne težine može nastati brzo, a bolesnik može izgubiti više od 10 kilograma u samo nekoliko tjedana. I prevedeno znači jako puno gubite kilograma u jako kratkom vremenskom periodu, jedan od simptoma uz napredovog dijabetesa. I kada imate učestalu žeđ i učestalo mokrenje i naravno prekomjerno gubitak tjelesne težine, jako često će osobe sa dijabetesom imati i kroničan umor. Kroničan umor je jedan od onih simptoma dijabetesa koji svatko bi mogao primijetiti kod samoga sebe. Dalje ćete primijetiti smetnje vida. Kod bolesnika sa šećernom bolešću moguća je pojava smetnji vida. Kratkotrajne smetnje vida javljaju se uglavnom na početku bolesti, a pogoršanje vida vrlo vjerojatno je posljedica povišene razine glukoze u plazmi. Dolazi do pomaka tekućine u oku ili iza njega, te mijenjanja oblika i optičkih svojstava leđa. Ovo stanje je prolazno, a može trajati do mjesec dana, a rješava se normalizacijom vrijednosti glukoze u krvi. Mnogo običnija je pojava promjena na malim krvnim žilama mrežnice oka, koje se javljaju uglavnom u kasnijoj fazi bolesti i posljedica je dugotrajne hiperglikemije. Kod bolesnika sa dijabetesom se stoga savjetuju preventivni pregledi očne pozadine u redovitim intervalima,
Tako će na vrijeme uočiti se i druge promjene na očima koje mogu dovesti do slabovidnosti, a češće i ranije javljaju se kod osoba oboljelih kod dijabetesa poput katarakte ili mrene ili nekih vrsta glaukoma kao što je povišeni očni tlak. Još jedan iznimno bitan simptom oboljenja samoga dijabetesa će biti svrbež i suhoća kože. Često će vas koža svrbiti, bit će suha, to je opet posljedica gubitka tekućine i loše funkcije same glukoze u organizmu. Suha koža, koža koja svrbi, simptom je samog dijabetesa. Dalje vodite računa da će biti tegobe vezane uz sustav spolnih organa. Moguća je pojava erektilne disfunkcije kod muškaraca zbog promjena na krvnim žilama i živcima, a kod žena su promjene suptilnije. Moguće je slabije lučenje vaginalne sluzi te posljedična pojava bolnosti pri spolnim odnosima. Kod oba spola dolazi do promjene u libidu, a zbog promjene na živcima moguće su promjene u doživljavanju orgazma. Učestalije su infekcije zbog povećane koncentracije glukoze u tkivima. Dalje će imati usporeno zarastanje ozljeda kod bolesnika sa dijabetesom. Na nekim mjestima tijelu rane lakše nastaju poput stopala zbog slabije cirkulacije krvi i slabih osjeta oštećenja živaca. Osim toga, ti bolesnici imaju veću sklonost infekcijama zbog više razine glukoze u tkivima, što predstavlja dobro hranilište za bakterije. Iz sličnih razloga mogu teže zacjeljivati i posikotine te operativni rezovi. I ono što mi još moram reći za kraj, kako je ta povišena razina glukoze i šećera u krvi, ona apsolutno jako loše djeluje na funkcioniranje živaca. Dugotrajan utjecaj visoke razine šećera u krvi utječe na same živce i onda imate nešto što se naziva periferna neuropatija. To znači osjećaj trnjenja, žarenje, peckanja koje vam najčešće ide niz noge, ali može ići niz ruke i slično. I ovo su glavni simptomi samoga dijabetesa. Ako ste išta od ovoga primijetili u ranim fazama, najbitnije za reći, moji dragi gledatelji, ovako. Rekao sam da je dijabetes jedna od najgorih bolesti čovjeka, što od vas nitko to ne shvaća, jer smatrate da je to bolest koja je super jednostavna za kontrolu. Ono što ne znate, da je dijabetes treći uzrok smrti i 15 godina života ćete sigurno imati manje ako imate sami dijabetes. To su zadnja istraživanja koja vam pokazuju. I dijabetes se nikada ne liječi sa kemijskim lijekovima i lošim načinom života, nego upravo suprotno. Vi ćete dijabetes rješavati sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima. I svi koji želite zapravo znati kako se putem prirodnih lijekova i zdrave prehrane kontrolira i sprečava nastanak dijabetesa, nazovite Mario Lab Centar iz Zagreba u Hrvatskoj na brojeve telefona +385 98 91 79 200. Možete doći u moju ordinaciju, možete dogovoriti telefonske konsultacije. Ja ću za vas posebno napraviti program prirodnog liječenja koji će vam dati najbolju šansu kontrole razine dijabetesa, zapravo same glukoze u krvi i nenastanka samoga dijabetesa, i da ne dođete do one situacije da morate kontinuirano svake godine sve više inzulina stavljati u vaše tijelo, a posljedica svega toga će biti i prerana smrt i 15 godina minimalno, rekli smo, manje života, a i ovog života što budete imali najčešće puno teže. Jer zdrav način života i prirodni lijekovi su prvi način kontrole dijabetesa. Ukoliko želite saznati neke od prirodnih lijekova koji pomažu kod dijabetesa, preporučit ću vam jedan mineral koji je ključan, a njega možete saznati u ovom video zapisu pored mene. Hvala što me pratite me i dalje do druge emisije. Lijepi pozdrav!